kapiten prošle sezone. Prije svega, Fenerbahče, prvo pitanje, da li ste produžili ugovor, ostajete li u Čelku i idete li na pripremu u Tursku? Ugovor nisam produžio, ima neki usmenih dogovora i razgovora. Trebalo bi se potpišiti, sad vidjet ćemo neka su tu obećanja, ali ovdje uvijek kolaju neka obećanja, a to ne bude tako. Ide to u Tursku? U Tursku idem na pripreme zbog kluba, grada i navijača, iskreno da vam kažem. Jer sam razočaran pojedinim stvarima vezano sa igrače koji ovdje imaju 200 utakmica i ne mogu da se vrate, koji su bili i kapiteni i godinama i tako dalje i tako dalje. Ja sam sve učinio što je do mene, ja sam stavio svoj obraz, ali evo, izgleda da i to nije dovoljno. Dođu neki kvazi stručnjaci iz nekih dalekih zemalja i ovdje nama određuju kako i šta treba da radimo. Ja sam tu, ja se opet ponavljam radi kluba i grada i uvijek ću biti tu za ovaj klub, a ne zbog pojedinaca i pojedinih stručnjaka. To aludirate vjerovatno na Emira Jušća koji se nije dogovorio sa upravom oko povratka u Čelku. Naravno da aludiram na to, vi vrlo dobro znate, nije što on moj dobar prijatelj, nego što on dobar i kvalitetan igrač i što on treba ovoj ekipi. Ali evo, ovo nije moj klub, ja ne određujem, ima tu čovjek koji određuje i koji je glavni, ali nažalost nije se on ovdje ni oglasio povodom ovoga glavni čovjek u klubu, nego jednostavno neki stručnjaci nisu htjeli Emira da dovedu i ja sam glede toga razočan. Se neke stvari promijenile i ne znam šta da vam kažem. To je tako.